Dobar dan, lijepi pozdrav svima, dobrodošli u moj podcast. Današnja gošća je Marina Drašković, predsjednica judo kluba Fuji, glavni trener i sportski menadžer, sve. Žena zmaj, ukratko. Dobrodošla Marina. Hvala na pozivu. Za one koji ne znaju, što je judo klub Fuji? Judo klub Fuji je u stvari judo klub osoba s invaliditetom Fuji. Osnovan 2012. godine, u principu isključivo za djecu sa različitim vrstama teškoća ili invaliditeta. Međutim, u sam rad kluba su uključeni i judaši iz judo kluba Pinki koji nemaju teškoće ili invaliditet. Tako da u našem klubu sve aktivnosti se u stvari provode živeći inkluziju. Vi ste zapravo inkluzija, u pravom smislu radite na inkluziji djece na sportskom terenu. Pa točno to, ja uvijek volim reći da mi živimo inkluziju jer kod nas u stvari sad više uopće nije bitno tko ima teškoće, tko nema. Postali smo jedna baš velika ekipa, tako da su teškoće totalno u trećem planu. Koliko djece imate u vašem programu? Trenutno imamo 43. S tim da imamo i 45 djece na listi čekanja, zato što, nažalost, nemamo mogućnosti ih primiti. Prije nego što se vratimo na to kako primate djecu, odnosno po kojim kriteriju, voljela bi prvo čuti otkud ideja za pokretanje takvog programa? Pa ideja je u stvari nastala vrlo slučajno i spontano. Ja sam nakon završetka svoje sportske karijere imala ideju izaći skroz iz juda. Međutim, onda sam shvatila da će to biti vrlo teško meni i pala mi je na pamet ideja da bi mogla možda raditi svoj budući posao i otvoriti jednu grupu djece s teškoćama. Međutim, ja tad nisam znala ništa o nijednoj vrsti teškoća. Nisam doslovno upoznala nikad nijednu osobu s invaliditetom. I to je bila samo ideja. Onda sam ja to počela pričati svojim prijateljima, trenerima i jedna prijateljica mi je na jednom turniru rekla da ima prijatelja koji radi aikido za djecu s cerebralnom paralizom i da on to više ne može raditi. I da je pomislio da bi možda mogao judo netko raditi od trenera. I on je navodno sad ispitao nekoliko judo trenera, međutim svi su mu rekli, gle, ne možeš očekivati da će dijete koje ne može hodat raditi judo. Ipak se većina judo borbe odvija na nogama. To je bilo u subotu na jednom turniru gdje sam ja vodila djecu koju sam tad trenirala bez teškoća. U utorak sam otišla pogledat trening i utorak nakon toga sam odradila prvi trening juda za djecu s cerebralnom. Tako da u stvari vrlo spontano je to došlo. Ja sam nakon toga vrlo brzo tu djecu prebacila u svoj klub ili program u sklopu udruge CDP gdje sam ja to vodila izgubio financiranje. I jednostavno mi se u idućih mjesec dana prijavilo preko 20 djece sa 17 različitih dijagnoza da žele trenirati judo. Divno, znači kriterija za upis nema. Ali vjerujem da ima nekakvih razlika u formiranju grupa u odnosu na judo kod osoba. Tako je. U stvari nemam niti jednu grupu gdje bi mogla reći ovdje su samo djeca s cerebralnom paralizom. Znači, imamo grupu djece s cerebralnom paralizom koji se cijelo odvija na koljenima. Međutim, tu imam dvoje djece koje nemaju cerebralnu paralizu. Ostale grupe su mi u stvari nekako koncipirane na način da si djeca međusobno pašu. I to je kombinacija djece s autizmom, Down sindromom, intelektualnim teškoćama, motoričkim teškoćama. Imam, na primjer, jednu grupicu gdje su samo cure. I one su se baš to super, one su se kao grupa cura i to ću tako i ostaviti jer vidim da super funkcionira. Kolike su grupe, koliko djece ima u jednoj grupi? Pa od jedno 4-5 članova i najveća grupa mi je 12 članova. Zapravo individualni pristup je omogućen svakom djetetu. Tako je, to u stvari je nešto što sam ganjala jedno 5-6 godina, da dođem do situacije da mogu održati grupni trening, ali s individualnim pristupom. Znači ili imamo, svako dijete ima ili trenera, ili asistenta, ili judaša bez teškoća. Tako da u datom trenutku svako dijete može možda neku vježbu odraditi ili u naprednijem obliku ili u malo lakšem obliku. Super. Kakvi su bili početci? Zapravo, znam da je teško raditi s osobama s invaliditetom, pogotovo prije 10 godina je bio u nekim povojima. Kako je bilo na početku? Mislim, nije ni sada lako, ali vjerujem da... Sad je puno lakše, jer sad već imamo nekog iskustva i znanja. Najveći problem je u stvari bio skupiti znanje nas trenera koji smo počeli raditi s djecom s teškoćama. Jer u Hrvatskoj, nažalost, ne postoji jedna edukacija gdje bi ti mogao
svo to znanje koje ti je potrebno u stvari odjedanput naučiti. Meni su govorili odi na edukacijsko-rehabilitacijski, pa odi fizioterapija, pa treba ti radna terapija. Ali ne možeš ti završiti 7 fakulteta. Pa sam se onda u principu bila bazirala na to da ja krenem raditi sa fizioterapeutima koji rade sa mojom djecom, da ne bi nešto kontraindicirano radili na treninzima. I onda sam tako jednostavno tu bazu stručnjaka oko sebe širila. I danas, na primjer, u radu kluba postoji nas 10-ak. Kineziolozi, kineziterapeuti, radni terapeuti, fizioterapeuti. Imamo doktoricu koja nam je, na primjer, na svakom treningu ili ako idemo na izlet. Tako da ima nas stvarno sad iz svakakvih područja. Ja bih rekla da je to više taj početak bio ko slaganje nekakvog mozaika u neku sliku koja ima smisla. I sad to itekako ima smisla. Da. I evo, kao i u svemu, vrlo je bitan taj pristup sa više strana, znači multidisciplinarni pristup, da je više stručnjaka koji zajedno pomažu djeci. Tako i problem je ono što više naučiš, to više imaš osjećaj da trebaš još više učiti. Da nikad nije dovoljno. Da nikad nije dovoljno, da. A kako se financirate? Koliko vam zapravo lokalno ovo pitanje, ono zaista koje, evo mene osobno, vjerujem da i druge će zanimati, jako je teško pronaći novce za sport općenito u Hrvatskoj, a kako je stanje... Za ovu vrstu, da. To je u stvari... Sport osoba sa invaliditetom još uvijek je kod nas na neki način evo, u povojima. Nažalost, financiranje nam je boljka broj 1. Znači, nemamo problema sa volonterima, trenerima, sa djecom. Fuji je u stvari nekakva siva zona. Mi smo sportski klub, osoba s invaliditetom i mi za sad ne ganjamo nikakav vrhunski sportski rezultat. Pa ne možemo, na primjer, na konto toga dobiti nekakvo financiranje i sad ćemo mi odgajati paraolimpice. A opet smo, s obzirom da provodimo i niz drugih aktivnosti uz sport, spadamo u nekakve društvene djelatnosti. U stvari smo uvijek, ajmo reći, nitko nas neće i svi nas hoće možda pomalo. Tako da glavno financiranje nam je u stvari sustavno kroz Sportski savez osoba s invaliditetom Velike Gorice. Međutim, to su puno premala sredstva za obim rada koji mi odrađujemo. Ovisimo o sponzorima i donatorima, nažalost. I to je krajem svake godine 1000 mailova i takvih stvari. Humanitarne akcije, crowdfunding kampanje nam pomažu. U stvari moram napomenuti zašto toliko novaca trebamo. Zato što su apsolutno sve aktivnosti besplatne. I ja bih htjela da to tako i ostane. Posljednje 3 godine smo provodili projekt Judo Inkluzija. To je financiran sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. I te 3 godine smo zaista uspjeli odraditi jako, jako puno aktivnosti koje ne bismo mogli bez tog velikog priljeva novca. Da. Međutim, to je projekt koji traje 3 godine i nakon toga više nema tog projekta. Sad smo postigli jedan standard i ja bih voljela da to tako ostane, tako da živimo od projekta do projekta i od sponzora do sponzora. Kao i svi. Svi u našoj državi, nažalost. Koliko je teško, evo sama si rekla, sponzori, ljudi, okolina, ali koliko je teško, lagano prihvaćaju uopće rad i projekte s djecom s teškoćama. Evo neko moje iskustvo, meni sličan projekt vodim, da nisu svi baš otvoreni koliko god te tapšaju po ramenu. Jao, super je to što radiš, kako divno je raditi s takvom djecom, ali zapravo kad treba potegnuti u džep, nema ih nigdje i sve ostane na nekim samo riječima i obećanjima. Nažalost, tapšanja po ramenu su najčešća stvar u zadnjih 10 godina. Rijetko ko je u stvari otvoren zaista poslušati. Zato je, na primjer, jedna od meni bitnih stvari kroz Fuji da smo prilično aktivni u medijima. U sklopu, na primjer, EU projekta smo snimili kratki dokumentarni film koji sada ide po svim svjetskim filmskim festivalima. One kratke forme od 20 minuta, u stvari želja s tim je bila privući možda na nekakvoj internacionalnoj razini ljudi koji bi imali sluha za ovo što radimo. Jer, nažalost, kod nas je to još uvijek dosta na niskim granama. Mislim, bez obzira na to, mi smo, na primjer, bili u središnjem dnevniku HRT-a i Nove TV. To je za jedan klub koji nema paraolimpijsku medalju, koji radi sa djecom s teškoćama, zaista
ogromna stvar. I vjerujem da se jako puno roditelja nakon toga javilo. Da, uvijek se javljaju. Uvijek se jave, ali nažalost ne možete ih sve primiti. Da. Tako da mislim da je prisutnost u medijima užasno bitna i snimanje ovakvih podcasta i bilo kakva prisutnost. Zapravo generalno dizanje te svijesti na nacionalnoj razini, ajmo reći, da je više pojedinaca ovako kao što si ti. I ti. Hvala. Spominjali ste da vodite razne ostale projekte, odnosno koji su sve sadržaji koji nudite kao klub. Idete na razne izlete, imate razne programe. Pa evo, možete malo o tome. Ima ih stvarno puno, ali ovako, znači krenuli smo sa judo treninzima, međutim to se vrlo brzo raširilo na niz drugih stvari. Tipa u sklopu EU projekta smo imali izložbu fotografija Judo je sreća, gdje smo htjeli samo ekspresije lica naših korisnika staviti. I djece s teškoćama i djece bez teškoća. Snimili smo taj kratki dokumentarni film. Kako se zove film? Evo, gdje ga mogu gledatelji pogledati ako su zainteresirani? Da, ne mogu ga pogledati. Znam da je bila premijera nedavno u kinu. Bilo je nekoliko premijera u nekoliko kina u Zagrebu, Velikoj Gorici i Samoboru. Međutim, film ne smije biti javno dostupan dok se pokušavamo prijaviti na međunarodne filmske festivale. Tako da, tipa jednu godinu dana sigurno neće biti javno dostupan. Znači, kad osvojite nagradu na nekom filmskom festivalu, onda ćemo znati i vidjeti. Da, a mislim, bit će sigurno s vremenom javno dostupan. Dalje od aktivnosti, znači, sudjelujemo na Wings for Life svake godine, idemo na izlete i, na primjer, to je jedna stvar koju bih voljela spomenuti. Naš prvi izlet je bio u Poreč 2019. godine, išli smo na 4 dana. I tu mi je glavna grupa koja je išla, su bili judaši s cerebralnom paralizom. A njima su asistenti bili njihovi vršnjaci koji nemaju invaliditet. I tu su svi prije tog puta mene pitali jesi ti sigurna šta ti radiš? Neka od te djece nisu nikad išli bez roditelja više od jednog dana negdje. Ali ja sam vjerovala da će to biti super i to je stvarno ispalo genijalno. Mislim, asistencija znači preslačenje, WC, tuširanje, hranjenje, apsolutno sve. I ja sad imam u klubu jedno 15-ak djece od 15-16 godina koji su sposobni biti asistenti 24/7. Djeci, osobama u invalidskim kolicima. Tako da po meni je to jedna ogromna vrijednost koja se ne može napisati na papir. Ne možemo reći ja sad imam toliko članova. Tako da druge aktivnosti od druženja, roštiljanja, pub kvizova, koncerti, kazališta. Družite se, to je vrlo bitno za djecu. Da su ta socijalizacija s drugom djecom i da su i oni zapravo dio zajednice u kojoj žive. Gdje su dio zajednice gdje se osjećaju potpuno normalno i neizdvojeno apsolutno po ničem. To je meni cilj, stvoriti takvu jednu sredinu. Dobitnici ste i Be Inclusive nagrade. Nagrada je koju dijeli Europska komisija. Prije krajem 2018. smo dobili tu nagradu. Da, to je nagrada koju Europska komisija dodjeljuje organizacijama koje su putem sporta uspjele uključiti nekakve manjine, ajmo reći. I ja sam se doslovno, javila zadnji dan natječaja. Nisam bila sigurna, hoću, neću. Rekao, pa premali smo klub da uopće konkuriramo. I rekao, ajde, ako se ne prijavim, nećemo ni osvojiti. I onda kad smo došli u Brisel na dodjelu nagrada, bilo je 9 finalista. Kad sam vidjela koji su to sve projekti, koliko su ogromni, rekla sam, ok, već je uspjeh što smo ovdje u finalu. Naprimjer, 2 pobjednička projekta, bila su 3 pobjednička. Jedan ima financiranje od, ja mislim, 1 milijun eura godišnje. A drugi ima uključenih preko 1000 članova. I sad su mene pobjednički govor šta bih ja htjela reći i onda sam mi rekla, pa mi smo projekt koji ima trenutno 35 djece i financiramo se sa 500 eura mjesečno. I svi u dvorani ovako. Rekla, to je realnost. Da, realnost Hrvatske, nažalost, da. Mislim da generalno smo jako u zaostatku u odnosu na zapad, na zapadne zemlje gdje ovakvi projekti poput judo kluba Fuji su svakodnevnica i svaki klub ima jednu svoju sekciju djece s teškoćama. Kod nas je to, nažalost, može ih se nabrojati na prste jedne ruke. Nažalost, da. Jel poznaješ, jel ima još u Hrvatskoj judo klubova? Ima. Sad se širi sve više ta priča.
I u stvari moj neki vjerojatno utopijski cilj je potaknuti ne samo judo klubove, nego sve. Ako smo mi uspjeli jedan judo koji je borilački sport adaptirati na 17 dijagnoza, ti s rukometom radiš istu stvar. Mislim da zaista većina sportova se može adaptirati. I ja baš bi bila sretna kad bi vidjela da kroz nekakvih 10-20 godina svaki sportski klub ima barem jednu grupicu djece s teškoćama. Mislim da bismo riješili puno problema. Da, jako puno problema. I ne samo sportskih, odnosno ne na razvoj motorike, točno nego to. Jako puno životnih problema, aktivnosti, sposobnosti, socijalizacija. Kako izgleda jedan trening, jedan tvoj trening, judo trening sportaša judaša sa invaliditetom? Znači zapravo je možda... Izaberi teškoću. Ajmo usporediti prvo. Uzmemo judaša koji je urednog razvoja, znači dijete tipičnog razvoja. Kako izgleda, za gledatelje koji ne znaju, kako izgleda jedan judo trening? Od čega se sastoji? Pa sastoji se od zagrijavanja, uvježbavanja judo tehnike ili učenja neke nove judo tehnike. Znači u judu imamo bacanja, zahvate, poluga i gušenje. I onda vjerojatno svaki trening ima i nekakve borbice. Ima tu puno i nekakve snage dodatne. Mislim, ovisi sada, ali govorimo o natjecateljskom treningu, o rekreativnom, o djetetu koji ima 10 godina ili 15 godina. Međutim, trening djece s teškoćama se čak i toliko ne razlikuje puno. Znači, struktura treninga je vrlo slična, ali vježbe koje odabirem za tu djecu su jednostavno drugačije. Znači, djeca koja imaju cerebralnu paralizu, ajmo reći 50% njihovog zagrijavanja su stvari njihove vježbe sa fizioterapije. A onda 50% vježbica su neke specifične vježbe za pripremu za trening. I na isti način se uči tehnika, ali u nekom drugom obliku, prilagođena svakoj dijagnozi. U razgovoru prije, zaista često pričamo o ovoj temi. Rekla si da ste počeli koristiti sličice, odnosno taj vizualni prikaz i podršku u svom treningu i da djeca jako dobro reagiraju na to i da su uspjeli savladati nekakve teže zahvate. Da, djeca u stvari, neka djeca imaju problem sa imitacijom. U stvari, te sličice sam počela koristiti kada mi je u klub došao dečkić koji je potpuno gluh i skoro slijep. I s njim sam počela raditi 1 na 1 i nisam znala kako da išta napravim. Znači, ne znam znakovni jezik, ali svom srećom on je vrlo, vrlo talentiran za judo. I uspjeli smo se nekak snaći. Ja sam odmah drugi trening mu pripremila judo sličice sa zahvatom i sa detaljima koje želim da on nauči. I on je doslovno ovako pogleda jednu, pogleda drugu, pogleda treću sličicu i sve mi ponovi. I rekao, pa ajmo sad to probati u drugim grupama. Funkcionira besprijekorno. Znači sam svoj učitelj zapravo cijelo vrijeme metode pokušaja pogrešaka, šta upali, šta ne, kao što si sama rekla. Nema edukacije jedinstvene koja može naučiti ljude za rad s djecom s teškoćama, pogotovo u sportu. Evo toga manjka. Vjerujem da i sa Kineziološkog fakulteta kad dođu gotovi stručnjaci za sport, pa jednostavno nemaju još uvijek to znanje rada s djecom s teškoćama. Pa evo, ja imam 2 kineziologa u klubu, znači jedan je kineziterapeut i nažalost oni po završetku Kineziološkog fakulteta nisu stekli baš nekakve alate za rad s osobama s invaliditetom u sportu. A kamoli s djecama s teškoćama. Mislim, najbolje bi bilo da je možda poziv svim gledateljima koji mogu da se uključe kao volonteri, koji žele znanja i iskustva, da je primjer gdje se mogu uključiti i steći to znanje i iskustvo na najbolje kroz klubove, da. Jer ako si već trener bilo kojeg sporta, zaista ti treba samo malo kreativnosti da bi prilagodio svoj sport, ne znam, za osobe s Down sindromom. Zašto baš judo? Evo, za kraj jedno pitanje. Zašto bi roditelji, ima jako puno sportova, judo je recimo sport koji nije tako popularan poput nogometa, košarke. Zašto bi roditelji doveli svoje dijete na judo? Koji su to neki benefiti koje taj sport može donijeti djetetu? Pa ovako, prije svega, padovi koje učimo na judu su jedna od najboljih prevencija za ozljeđivanje. I ja vjerujem da su padovi jedna od najkorisnijih stvari koje u stvari moji članovi mogu steći.
Dobar dio naših treninga su nekakve osnovne gimnastike. Djeca jako razvijaju svjesnost o svom tijelu kroz judo, svjesnost u kontaktu. Znači, ja sam imala puno djece koji nisu uopće htjeli imati nikakav fizički kontakt, a judo ne možeš trenirati bez kontakta. Svi su uspjeli nadići taj svoj problem. Za agresivnu djecu jako lijepo u stvari usmjeravamo emocije i da ih ispoljavaju na bolji način. Mislim da je sjajan sport za kontrolu vlastitih emocija. Vjerujem da je jako zabavan sport jer ima jako puno tehnika i mi možemo doslovno napraviti 20 treninga, a da nijedan nije niti sličan. Znači, veliki je prostor za biti kreativan u treningu. I djeca vole u stvari, kada mi njima organiziramo, na primjer, turnir nekakav, kada osjete pobjedu, oni su sami pobjedili. Kada si dio ekipe, onda ti tu pobjedu slaviš sa svojom ekipom, ali kada sam ostvariš neku pobjedu, mislim da tu postoji ipak neka razlika i onda stječe nekakvo samopouzdanje. Tako da postoji jako puno benefita. To najbolje da vam se jave. Imate Facebook, web stranicu, Instagram, sve. Da. Znači, evo, dragi roditelji, potražite Judo klub Fuji na društvenim mrežama, na web stranici i za sva pitanja im se javite. I evo, nadamo se da će se uskoro osloboditi koje mjesto, slobodno mjesto, ili da ćete se proširiti s programom, tako da zaista svi zainteresirani mogu uživati. I hvala ti, Marina. Hvala tebi.